Dobro večer i dobrodošli u još jednu epizodu Spotlight podcasta. Večeras snimamo iz Sarajeva, iz našeg malog studija. Sa nama je gospodin Faris Gurda. Između ostalog je magistrirao na ekonomskom fakultetu u Sarajevu. Farise, dobrodošao u ovaj naš mali studij u Sarajevu. Hvala Janku na pozvu i bolje te našao, a dobrodošao i ti u Sarajevo. <laughs> Puno ti hvala. E, reci mi, molim te, ti si, da kažem, rođen u Zagrebu, ali taj dio ne pamtiš. Bio si beba. Odmah nakon toga Sarajevo i ovdje regularno osnovna i srednja škola. Gdje si išao u srednju školu? Išao sam u drugu gimnaziju u Sarajevu. Je li to bio neki opšti smjer ili ste imali neke usmjerenje? A, zapravo nije. Od samog početka tu sam krenuo na Middle Years program koji je dio zapravo Inter International Baccala Baccalaureate, sad ne znam, ne znam ni Upravo ja. Upravo je tako. Jel? E, dobro sam onda, prošlo je, prošlo je od tada već. E, prva dva razreda sam išao na takozvani MIP, a nakon toga nekako možda malo i iz želje da se malo više povežem sa ljudima, sa drugih ovih odsjeka, odnosno iz drugih razreda odjeljenja vratio sam se na nacionalni program u trećem razredu i tada sam upisao jezički smjer. u e, ovom prilikom odmah da ti se zahvalim, ti si kao Ivana Svećković iz Crne Gore neko ko nam je dao jako puno kontakata za za Sarajevo i za BiH i mi smo iskoristili to i pozvećemo neke od tvojih prijatelja ovom prilikom želim da ti se zahvalim na tome. Nema na čemu, zaista drago mi je bilo evo, jel, i na neki način predložiti ljude koji, pa, mo, ako mogu tako reći, odskaču od svakodnevnice u različitim pogledima ili njihovog života, školovanja, djelovanja i mislim da zaista sigurno mogu podijeliti neke, neke lijepe priče sa tobom. E, već sam stupio u kontakt sa nekima i mogu da potvrdim da se radi o izvrsnim ljudima jedva čekam da ih ugostim. Reci mi ovako, E, ti si upisao osnovne studije na Državnom univerzitetu u Sarajevu, ekonomija, e, kako si došao do te odluke, i je li toj odluci nešto konkretno prethodilo, e, da li je neko u familiji možda ekonomista ili si možda razmišljao šta bi posle toga mogao da radiš, pa ti je onako širok dijepazon djelatnosti koje ekonomija nudi e, bio je jedan od momenata koji je odlučio, može se malo prisjetiti od tog procesa donošenja odluke. Pa odmah moram reći, nije, nije bio ni malo jednostavan proces, ni, ni laka odluka. Bilo je zaista dosta tih nekih faktora koji su, koji su utjecali na to. Nisam, nisam se mogao lako predijeliti šta ću. Uh -huh. I onako i po prirodi nekada znam biti malo i neodlučan ili nekako nastojim sakupiti puno informacija prije nego što donesem neku odluku. Pa taj proces odlučivanja onda ma, zna se malo usložiti i potrajati. Ali ekonomija zapravo nije bila ni moj prvi izbor. Bila je nešto što sam razmatrao od samog početka. Dakle, nakon što sam priveo kraju srednjoškolsko obrazovanje i kada sam počeo onako razmatrati koje bi to bile moguće opcije za, za moj nastavak školovanja... Um, Poprilično sam se opredijelio opredijelio za Pravni fakultet, iskreno sada ne sam ne bih znao reći iz kojeg razloga. I išao sam dosta u tom pravcu. S druge strane, recimo, dok sam bio u školskoj u srednjoj školi, bio sam jedan od urednika školskih novina uh -huh. i to me izuzetno onako privlačilo i zanimalo, tako da sam dosta onako razmatrao i nekako taj poziv i prava cijelog nastavka školovanja i mislim bilo je bilo, zaista nekada ne znam koliko je ni dobro imati tako preširoko polje interesovanja jer sva što je mene nešto privlačilo pa sam razmišljao čak i o režiji i onako i tako i, i, i razmatrao sam dosta nekih um, međunarodnih ajmo reći stranih fakulteta koji su tu bili u sarajevu ali rekao mi da sam u zadnji čas prelomio i odlučio da to bude ekonomski fakultet u sarajevu Zašto? Pa mislim da se odgovor krije upravo u onome što se spomenuo malo prije. Posmatrajući sve ove druge različite opcije vidio sam da me poprilično, da tako kažem, ograničavaju u kasnijim fazama životama, života po pitanju ili izbora Posljenja. i zaposlenja i profesije i svega, dok sam nekako stekao dojam da sa ekonomskim fakultetom Ipak čovjek dobija ne, dosta više nekih opcija i prilika za polje djelovanja. E, igrom slučaja je moja mama je također završila Ekonomski fakultet u Sarajevu i čak i isti smjer kao i ja, marketing, čak sam imao sam i neke od njenih profesora, zapravo i mentora pri izradi njenog završnog rada kao moje predavače. Uhum. Ali ne bih rekao da je to nešto što je prelomilo i presudilo da se odlučimo upravo za taj pravac. Jednostavno sam u nekom trenutku osjetio da je to prava odluka i odlučio sam nastaviti tim, tim putem. Mogu da ti kažem da je kod mene ista situacija. Boja majke ekonomista i onako imao sam čast i privilegiju da neki asistenti koji su bili tada na univerzitetu, meni budu posle profesori, i nevjerojatno kako se ti ljudi zaista sjete. Uh -huh. Možeš misliti između nas su prošle, ne znam koliko može, 20 generacija i a, ono, pomeneš mu ime i oni se zaista sjete i lika i čak angažovanosti. Meni, meni je to stvarno onako fascinantno. Pa mislim da je to na neki način karakteristika njihovog poziva. Evo opet igram slučaja s druge strane. Moj otac je univerzitetski profesor bio donedavno, sada je u penziji i nevjerovatno evo upravo kroz njega ono, to mogu da vidim koliko on pamti tako tih nekih kada mu spomenem recimo neko prezme ili nešto on stvarno unazad toliko godina može da napravi poveznicu i da kaže jeste bio je taj neko pa nekada se sjeti neke stvarno njihove priče ono, i, i neke poveznice baš sa tom osobom ono da prepozna koji je to bio, ko, ko je on nekada predavao. I, imaš li Tisek, da ih ta povezano sa mladim ljudima i saradnja sa mladim ljudima onako drži u životu da su i u duhu mladi? Skoro sam razmišljao nekom primjeru u Crnoj Gori, neću imenovati, gdje su dva brata bliska godinama, jedan je naprosto odmah posle neke karijere se zaposlio u društvenom sektoru, ušao u kancelariju i krenuo da radi, ovaj drugi je počeo se druži sa mladim ljudima kao, kao trener u jednom jeli, sportu i negdje tu vezujem, nalazim kopču dugovječnosti ovoga iz, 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 iz ajde kažemo, primjera broj dva. E, misliš li da je, da je to jedan od momenta koji e, profesorski poziv e, upravo e, time čini posebnim? Pa vjerujem da da, zasugurno, jer mislim samim tim čovjek ne može ostati, hajmo reći, imun jel, na svoje okruženje i na Tako ono čemu je izložen svakodnevno. Mislim to možemo napraviti, povući paralelu ako čovjek recimo svakodnevno upija neke loše vijesti negativne iz svoj, svoje, okoline kroz medije, kroz vijesti i slično, odrazit će se to na njega. S druge strane, upravo recimo u njihovom pozivu, ako je čovjek svakodnevno u kontaktu i dodiru sa, sa mlađim generacijama, ne samo da ih podmlađuje, već mislim da. Definitivno na neki način oni, oni te guraju da si u, u koraku sa vremenom, sa, sa svim onim što je, što je novo u ovom slučaju da kažemo danas, novim tehnologijama i onda nas konstantno guraju da smo, da smo up to date što bi rekli i taj negdje mladi duh održava uh, održava nas definitivno uh, mislim da je saradnja sa mladim ljudima dužno poštovanje saradnje sa odraslima uh, ima više prednosti nekako mladi ljudi pogotovo oni koji uh, dođu kod tebe sa nekom spoznajom i potrebom da, da im nešto pomogne da je vezano za akademiju čovjek ima odličnu povratnu informaciju i jako su zahvalni. Dok čast izuzetcima u saradnji sa odraslima, kad se taj biznis završi, nema tu neke ni poruke, ni emocije. Doviđenje prijatno. Pa sigurno da je tako, mislim evo to, to se vrlo dobro je, može vidjeti u, ovo, u, u toj profesiji, ali i kroz različite druge stvari, evo ja recimo pravim tu već paralelu neku kako ti pričaš sa udruženjem u kojem volontiram već dugo i evo razmišljam, stavljam sebe u tu poziciju gdje sada jeli mi kao ljudi koji već imaju neki malo zbiljniji broj godina, kako zapravo evo na nas, na mene lično sada utiče kada, kada imamo određene aktivnosti sa mlađim generacijama i mislim da se, da, bi, da se, tu možda krije upravo odgovor u tome što mlađe generacije neopterećene su raznim možda informacijama, mislima, brigama koje, hajmo reći, more ljude kako već odmiču u, u životu i onda tu čovjek zaista može vidjeti onako iskrene reakcije i, i misli i potpuno taj jedan ili neposredan i, i pristup i komunikaciju koju oni često imaju a koju vjeli već malo ljudi kasnije počinju da gube. Reci mi, molim te, napravo si odličan uvod i jedan od glavnih motiva zbog čega sam ja prevashodno s tobom želio da radim jedan od prvih podcasta ovdje je upravo ovaj, udruženje. Možeš li mi malo nešto više reći o udruženju? Svakako. Svakako, dakle, udruženje ruku na srce. Pa evo, već nekih sada, mislim, 12 godina okuplja studente, ali sad već sve više i sve češće možemo reći i mlade ljude uh -huh. koji su povezani tim zajedničkim ciljem pružanja, pomoći i podrške ljudima u svojoj lokalnoj zajednici, ljudima u stanju potrebe, dakle porodicama iz slabijeg materijalnog stanja, ali i drugim ugroženim kategorijama društva. I udruženje već, evo, nekako ekipa koja je pokrenula udruženje, ja nisam tu od prve godine, ali sam se pridružio, pa mislim negdje već u drugoj ili trećoj godini njegovog postajanja i djelovanja. Ekip, to je bila ekipa studenata primarno po najveći broj njih sa elektrotehničkog fakulteta u Sarajevu i od njih je nekako počela sva ta priča, u neformalno, a vrlo brzo su to i formalizovali kroz registraciju jel, kao, kao jednopravno lice udruženje građana. I to je evo priča koja u kontinuitetu traje već nekih 12 godina. Koliko danas udruženje broji članova i koje su neke, ajde da kažem, ključne akcije na koje ste i kako ponosni i ovo najskorije što nas je bilo buhvatilo COVID pandemijom, šta su bile neke konkretne vaše akcije u tom nekom momentu? pa ovako udruženje ili od samog svog osnivanja pa do danas mislim da broji tu su dakle i aktivni i, i hajmo reći ovi pasivni članovi udruženja koje sad nazivamo prijateljima udruženja e, preko 800 mladih osoba iz Sarajeva, ali i sa područja čitave Bosne i Hercegovine, a nerijetko smo imali slučajevi gdje nam se pridruže i ljudi i iz regije, pa čak i iz nekih drugih zemalja, i iz Europe i iz čitavog svijeta. Ako bi ih put naveo u Sarajevo, pa bi se nekako upoznalo, povezali tu sa nama. Aktivna baza članova udruženja, mislim da trenutno broji nekih 120 do 150 članova, s tim što intenzitet učestvovanja volontera u, u različitim projektima zavisi nekako od perioda, od toga o čemu se radi, koji je projekat u pitanju i slično N Naš upravni odbor, broji nekih desetak članova, to je dakle, hajdemo reći, jezgra udruženja i ljudi koji na sebe preuzmaju najveći teret, najveću odgovornost, onako kad niko drugi se ne javi, da će oni to izvući onako do kraja i propratiti da se sve realizuje kako treba. A osim toga, pa možemo reći da imamo nekih 30-40 onako aktivnih članova koji se u različitim periodima odazivaju na, na djelovanje. Šta treba da posjeduje jedan budući član? Kako se postaje član udruženja? Imaju li neki kriterijumi? Dobra volja. Prava i obaveze? Dobra volja, neki, hajmo reći, taj pozitivan stav, pristup, duh, želja da, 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 daju neki doprinos u svojoj lokalnoj zajednici, da pomognu ljudima ono što nas ni, svi u nekako gura naprijed kroz to djelovanje, da izmame nekome osmih na lice, da olakšaju nekome njegovu svakodnevnicu koja, nažalost u nekim slučajevima nije, nije nije ni malo lijepa tako da evo to proces pridruživanja je vrlo jednostavan dakle to je jedna kratka forma koja se prepunjava na web stranici i zatim se dobijaju upute jel za daljnje djelovanje način komunikacije realizacije akcija svih projekata i svi članovi ono što je vrlo kad, karakteristično za nas je da su svi članovi isključivo volonteri Dakle, potpuno je volontersko udruženje. E, to vjerovatno je većini poznato, ali smo primijetili da nekada ljudi zaista nemaju percepciju i razumijevanje šta to podrazumijeva volonterizam, pa nekada smatraju da, da tu ljudi i rade i slično. U ovom slučaju, dakle, svi su tu isključivo iz nesebičnih razloga, bez ikakve koristi, samo sa željom da, da daju neki doprinos, da pomognu nekome. Tako da priča se svodi na to, i u suštini ono, ono što je najbitnije u svemu tome je, iako se radi o volontiranju, sve ono što mi preuzmamo na sebe, shvatamo vrlo ozbiljno i ta neka, taj neki osjećaj odgovornosti, rekao bih možda da je vrlo bitna karakteristika kod nekoga ko, ko razmišlja možda da bi se pridružio, a poziv je uvijek otvoren za nove ljude i rekao bih da nemamo nekih nedobnih ograničenja, tako da imamo zaista Većinom su to primarna baza jesu studenti i sada već ljudi koji su završili fakultete i, i rade, ali nekada imamo i mlađe, a nekada nas iznenade i pa dosta stariji ljudi koji izraze i želju da nam nekako pomognu našim djelovanju. A, izvini, pitao se me za, za kakve su to, jel neke konkretne... Koje su ključne neke akcije koje ste realizovali u nekom proteklom periodu, mm -hmm. pogotovo ovaj osvrt na COVID-19 pandemiju? Mm -hmm. Pa dakle, od samog početka u, u fokusu su bili, nazovimo to jednokratnim vidovima pomoći. U vidu osnovnih životnih namirnica, dakle paketa sa hranom, higijenskim potrepštinama i sl. S druge strane imamo jednu manje prostorije u Sarajevu koje skluč, služe isključivo za prikupljanje korištene odjeće i obuće. Hmm. I tu se pozivaju porodice povremeno da dođu i da sebi porodce iz naše baze jel, koju, u koju evidentiramo sve, sve osobe koje, koje, koje imaju taj status. Ne, ne, volim nešto taj termin socijalno ugroženih osoba, ali jel, na, kraju, na kraju je to nešto, potrebe. Da koje su u stanju potrebe. I to je nekako, to je su bili sami početci i ono što je, možemo reći, osnova djelovanja evo, kroz čitav ovaj period. E, međutim, pored toga, naš najveći projekat je recimo Nijedno dijete bez paketića u okviru kojeg se pripremaju novogodišnji paketići za djecu iz porodica slabijeg materijalnog stanja i taj projekat je imao nevjerovatan rast je li, od prve godine kada tu, tu ovi članovi koji su bili od samog početka kako je davno bilo, izgubilo se malo iz vida da li je to bilo 150, 200, 300, ali brojka nije bila velika ali dosegli smo zaista, evo recimo, u prethodnoj, odnosno ove godine, sad decembar i, i januar u kojem smo, došli smo do brojke od 3600 novogodišnjih paketića. Tako da tu je bio rast, tu smo imali određeni pad uslijed pandemije i tu smo za, malo se, malo se ismanjio taj prilog donacija, s druge strane malo se promijenio koncept projekta jer ne radi se tu samo o podijelu paketića koji smo koje nismo dijelili samo u Sarajevu, kako je bio slučaj u početku, kako je rastao taj broj donacija, bili smo u prilici obradovati djecu sa područja čitave Bosne i Hercegovine i poslati paketiće u desetine mjesta gradova, kao i mnogim udruženjima koja rade sa djecom i koja, čiji su recimo štičenici, štičenici djeca ta uzrasta do 12-14 godina, kojima smo mogli pozitivno odgovoriti recimo na njihove molbe da obradujemo i ove njihove najmlađe članove. A pored te podjele, pored, pored, dakle... Zapra... da li idemo i u dijelu edukacije? Idemo, idemo, idemo. Evo upravo, upravo hoću to da kažem. Dakle, taj projekat jeste najveći projekat i nekako se naslanja opet na ove jednokratne vidove pomoći. Međutim, pri samom početku naši volonteri koji dolaze sa različitih fakulteta, i sa različitim, hajmo reći, tim edukativnim pozadinama držali su instruktivnu nastavu djeci, tako da su pomagali djeci osnovnog i srednjoškolskog uzrasta obrazovanja da savladaju poteškoće koje imaju sa matematikom, fizikom, hemijom, tako tim nekim, nazovimo ih, izazovnim predmetima. A to je neka, onda kasnije u narednim nekim godinama poraslo, recimo držali smo i pripremnu nastavu i kao neki vid hajdemo reći savjetovanja djeci prilikom prelaska iz osnovne u srednju školu kako da ih pripremimo naročito kako su se uvele ovdje određeni i, i, i mislim da su pitanje mature i slično, kako da ih što bolje pripremimo i za ta polaganja na kraju krajeva i da se sami opredijeli je li, za ono što želi nastaviti, izučavati u, u nastavku svog školovanja. Recimo, da li smo imali neki dio vezan za aktualni ICT sektor? Da. E, jesmo. Jesmo, vrlo je... Aktuelno. Vrlo, aktuelno. I to je nešto što smo počeli, pa ne znam, sad tipa možda unazad godinu dana. Upravo nas je pandemija možda malo i više gurula u ovom nekom pravcu djelovanja online. Recimo, držali smo dosta... Online, prijetkodno smo držali konverzacijske kurseve stranih jezika koji su zatim svi prešli u online format uh -huh. i tada smo bili u prilici uključiti djetu sa prostora čitave Bosne i Hercegovine. A onda smo mislili da je to... Pro, sada već je, meni je prošla 2020, 2021. godine smo po prvi put održali školu osnove programiranja i evo upravo dok mi razgovaramo mislim da se upravo večeras održava jedan čas Sada smo tu to realizovali u vidu radio, IT radionica na različite teme. Jedna od tih tema su recimo i osnove Pythona, jedan od programskih jezika. Pričalo se tu i o sigurnosti i mislim da im predstoji posljednja radionica će biti na temu Canva, alat, alat za design koji mi nije poznato software. Obožavamo svi Canvu, ja sam <laughs> jedan koji je koristio samog početka. Jako sam negdje ponosan na tu mladu djevojku koja je se stvarno vinula u, je li, u zvijezde sa tim jednim projektom. E, dobro, e, možeš i samo da mi kažeš i evo dobra prilika da pozovemo sve kako buduće članove, tako i e, djecu koji su, koja su korisnici ovih usluga, e, kako mogu da stupe u kontakt, daj nam neki email ili website, u svakom slučaju imat ćete u opisu ovog videa sve neophodne linkove ako želite da pristupite organizaciji ili da a, naprosto pohađate neki od kurseva, imate Python, imate konverzacijski e, strani jezik, što da ne. Prilika ima dosta i mi stvarno nastojimo da, da uvijek radimo na nečemu i novom, a evo i da ove postojeće ideje koje su se pokazale dobrim projektima da ih nastavimo realizirati. Udruženje je vrlo hajdemo tako to reći vrlo je prisutno u online svijetu. Imamo svoju web stranicu www.rukunasrce.ba Imamo svoje profile na mogu reći svim društvenim mrežama Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter Na Facebooku i Instagramu možda naj, onako ažurnije, najredovnije objavljujemo kako naše aktivnosti tako i pozive jeli, za ove različite projekte gdje se mogu priključiti i, i volonteri i donatori, a i jeli, potencijalni korisnici, korisnici ovih nekih lijepih akcija koje osmišljavamo. Sjajno. E, možeš i samo ovako da napravimo jedan uvod, bližimo se kraju ovog našeg prvog dijela, e, da mi negdje kažeš kako se izrodila ta jedna ideja za takvom jednom organizacijom i da napravimo tranziciju ka onome što si ti imao kao međunarodno iskustvo i svemu onome što danas radiš uključujući i neke planove koji imaš za budućnost. Ovako, pa dakle, jel što se tiče samog udruženja ruku na srce ideja nije krenula lično od mene, obzirom da sam se ja malo kasnije priključio ali, motiv je isti kao i prvoga dana svim ljudima. Neki od tih ljudi su najli na, na našu sreću još uvijek dio ove čitave priče. I motiv je jednostavno bio da daju neki doprinos u lokalnoj zajednici da zapravo pomognu ljudima iz svog okruženja. E, kako se ta priča razvijala, tako se možemo reći i doseg djelovanja udruženja povećavao tako da primarno je to bilo područje sarajeva a vremenom je uspjeli smo uspjeli smo pružiti podršku i djeci i ljudima iz nekih drugih gradova iz bosne i hercegovine um, ono što nas sve nosi je kroz čitavo ovo vrijeme to je taj neki iskreno evo mogu, mogu govoriti iz svoje perspektive taj neki osjećaj Lične satisfakcije ispunjenja nakon što, što je čovjek dijelom jedne takve priče. I tu se ne radi dakle samo i o tome što vi postižete kroz volontiranje generalno čovjek zaista može dosta izgraditi sebe i Ja bih rekao, ako, ako ne u, u podjednakoj mjeri da barem, barem značajnim jednim dijelom da mi je volontiranje i u udrženju ruku na srce i još nekim drugim organizacijama da mi je da me pripremilo, hajmo reći, i za život i za poslovni svijet ili nakon, nakon školovanja. Zbog čega je bitno volontirati? Šta nas volontiranje, zašto nas priprema i kakve sve prilike nam dalje daje u našoj profesionalnoj i akademskoj karijeri? Čućemo naše prijatelje i gosta Farisa nakon kratke pauze. Dobro veče, dobrodošli, nakon kratke pauze, studiju u Sarajevu, naš prijatelj Faris, gost, stali smo kod e, volontiranja. E, zbog čega je volontiranje toliko važno? Kakve vrste prilika nakon volontiranja mladi ljudi mogu da dobiju? Koje su to ključne stipendije kao što su Čivning, Britanska, DAD, Njemačka, Fulbright, e, Erasmus? sve te stipendije traže volontiranje kao jednu od ključnih stavki za mlade ljude. Reci mi u tvom slučaju koje su sve to inicijative i grupe i projekti kojima si ti posle toga bio izložen samom činjenicom da si imao tako jedno nevjerovatno volontersko iskustvo. Pa, odakle da počnem? Od početka. <laughs> um, mislim da ljudi neki jesu, ali možda velika većina nije svjesna koliko kroz volontiranje i kroz, hajmo reći, davanje, koliko zapravo dobijaju za sebe. E, Nemali broj osoba iz mog bližeg i šireg okruženja, recimo moje, evo sad, pa preko desetogodišnje volontirsko iskustvo, često je znao onako dovoditi u pitanje da li, da li je smislom zbog čega ja toliko vremena svog dajem trošim tek tako. Međutim, ljudi zaista kroz volontiranje mogu dobiti nevjerojatno mnogo. E, pođimo dakle samo od nekog ličnog razvoja, od, od, od to je izgradnje ličnosti, karaktera, ako pogledamo, ako, su, ako, se sa tim počne, jeli, od nekih mlađih dana. Moji prvi volonterski dan su bili nekada već u srednjoj školi, kroz, kroz jedno srednjoškolsko udruženje. E, kasnije je to pa rekao bih jel došlo na neki malo veći nivo na neke ozbiljnije obaveze angažmane u, u, u tom volonterskom pogledu na neke ozbiljnije uloge u udruženjima u kojima sam djelovao ali zaista dakle čovjek izgrađuje sebe pruža, pruža se dakle pom neki vid podrške pomoći u, u lokalnoj zajednici ne mora to biti isključivo kao što je sa ruku na srce recimo ne mora to biti neki vid humanitarnog djelovanja i volontiranja to može biti i na različite druge način, evo spomenut ćemo možda poslije recimo to može biti i kroz različita edukativna udruženja i, i nešto slično a mislim da sva vjerujem da je to slučaj možda i, i malo više i zastupljen van naših granica nego što je ovdje na, na ovom lokalnom regionalnom području Volontiranje se izuzetno vrednuje. E, ne samo, dakle, i kod prijava za stipendije. Znam da su mnogi naši volonteri tražili preporuke upravo kada se prijavljuju i za stipendije i za studije vani negdje i za razne, recimo, ljetne škole i sl. Ali i sami poslodavci vrlo često to, to gledaju i recimo meni lično je iskustvo koje sam stekao kroz volontiranje, ali i... i, i, i Sama, sama, činjenica da sam to recimo imao u svom CV-u otvorilo mnoge prilike u životu i u poslovnom svijetu. Konkretno u dvom slučaju jako bitan jedan intervju za jednu međunarodnu organizaciju i posao koji ti danas obavljaš. Na to ćemo se vratiti malo kasnije. Prvo o jednoj vrlo posebnoj inicijativi. Možeš, molim te, Farise, da mi ispričaš uh, o kojoj konkretnoj inicijativi uh, je riječ. Uh, ti si član jedne, jedne organizacije već dugi niz godina također i možeš i da mi kažeš malo više o tome kako te volontiranje pripremilo za takav jedan poziv i kako je to bila prilika znam da si intimno si mi to rekao imao priliku kroz takvu jednu takav jedan proces da upoznaš mnoge mlade ljude iz regiona možeš mi malo više reći o tome Svakako, dakle, samo i moram jednu ispravku da ne izostavim, bio sam član e, tog ne, ne, nikakav, nikakav problem. E, u pitanju evo konkretno Europski forum alba u Austriji, e, gdje sam ja prvi put otišao kao stipendista i jedan od predstavnika hajdemo reći, iz Bosne i Hercegovine. Oni svake godine stipendiraju negdje 10 do 15 osoba, konkretno evo, to je bio slučaj sa našom zemljom, ali i sa zemljama regije. Prvi put sam otišao kao stipendista, a kasnije sam se učlanio u lokalno udruženje, inicijativna grupa Albah u Sarajevu, uh -huh. koje je pridruženi član mreže Evropskog forma Albah. O čemu se tu zapravo radi. Forum Albah je jedna od najvećih multidisciplinarnih konferencija tog tipa. Ne smijem reći da li, da li u Europi, ali u, u toj regiji održava se dakle svake godine u Austriji u pokrajini tirolu u austrijskim alpama. Zapravo i Albah je jedno nevjerovatno lijepo austrijsko selo koje se nalazi tu i onako čarobno mjesto hajmo reći samo po sebi. S druge strane, Albah je i vrlo ozbiljn, ozbiljna, ozbiljan jedan događaj, nazovimo ga tako koji se od 1945. godine održava u kontinuitetu i nekako je bio kao neki vid mirovne platforme nakon okončanju drugog svjetskog rata na tlu europe. Albah svake godine okuplja hiljade učesnika iz čitavog svijeta, a od toga je negdje bar u ovim u periodu kada sam ja išao tamo tih par godina, svake godine su davali preko 800 stipendija za mlade ljude uzrasta do 35 godina, ako se dobro sjećam, i mislim da je u pitanju bilo preko stotno zemalja iz čitavog svijeta. E, imati, imati priliku biti dijelom jednog takvog događaja, događaj se zapravo odvija, traje tri sedmice i sastoji se s jedne strane od sedmice seminara, tu su i određeni simpozijumi i ljetne škole. I kao što sam naveo na početku, dakle, u pitanju je multidisciplinarna konferencija i zaista tu, tu su ljudi iz svih oblasti i, i nauke i iz svih sfera djelovanja. Dakle, tu su dolazili i Nobelovci i predsjednici određenih država na, recimo, političkom simpoziju i naučnici i vodeći ljudi nekih svjetskih korporacija, kompanija tako da je to zapravo stvarno jedan nevjerovatan miks ljudi koji se sastaju tu svake godine da pričaju o najaktualnijim temama iz svih oblasti kako nauke tako, tako i, i, i ekonomije zdravstva politike i doslovno svega što vam može pasti na pamet um, ono što mi je otvorilo recimo put za tu stipendiju a je li kasnije i samo volontiranje u, u u inicijativnoj grupi Albah u Sarajevu mi je otvorilo jeli put za neke nove prilike. Dalje, to je zapravo jeli bio neki moj prethodni volonterski angažman između ostalog. I po povratku sa foruma bili smo članovi udruženja, zapravo naš fokus, je, evo, prethodno smo to spominjali, volontiranje ne mora biti isključivo jeli, u, u vidu nekog humanitarnog djelovanja i tog vida pomoći. E, naš angažman u, u okviru ove organizacije bio je usmjeren na tome da promovišemo taj program stipendiranja e, mladima iz Bosne i Hercegovine, da ih upoznamo sa prilikama koje im se pružaju i na kraju krajeva je li, da osiguramo da na neki način i naša država bude predstavljena na tako jednom velikom događaju. E, sad ono što bih ja uh, volio uh -huh. da, da napravim blagu digresiju, tu vratit ćemo uh -huh. se na albah naravno, Farise, ti si svjestan da negdje koncept ovog podcasta je orijentisan na neka međunarodna iskustva i najčešće povratnika u region i to, jeli, taj utisak neki koji oni sa sobom donose ovdje i kasnije što rade. Mnogo mi je zanimljiva tvoja biografija kao mladog momka koji je sve stepenice prošao ovdje, završio fakultet, završio magistarski, na istoj državnoj instituciji volim da to ispotenciram ovaj mislim da je naša regija malo u jednoj, jednom plato efektu da ne kažem problemu zato što su ključne državne obrazovne institucije makar i zemlje gdje ja dolazim na pile ili još jesu u nekoj blagoj krizi kadra i svega ostaloga i polako se iz toga izvlačimo i da je to jedan od jeli, ključnih indikatora gdje se društvo danas nalazi, e, upravo i tome je i ova moja digresija. Ti si e, odradio taj jedan malo drugačiji krug. Ti si odavde se iškolovao, ovdje si naučio jezik na C2 nivou i onda si kroz te prilike iz Sarajeva, dobio mogućnost da kroz volontiranje uđeš u takvu jednu inicijativu, kako su te svi ti koraci pripremili na ono što danas radiš? Hm, po, Poprilično složen komentar i, i, pitanje, rekao bi. Mi to volimo u Spotlight podcastu tako da, da postavimo. Odlično, Uzmi odlično. sebi vremena koliko ti, je, koliko ti je, neophodno. Pa evo, mislim, najbolje je da krenem pričati pa vjerujem da će se, da će se misli, posložiti. Pa evo nekako idem, idem redoslijedom kako se šta spominjao rekao bih da sam imao sreću i, i privilegiju da se školujem iako tu lokalno i na državnim, na, na državnom univerzitetu i, i srednjoj školi ehm, i druga gimnazija i ekonomski fakultet u sarajevu koji djeluje pri univerzitetu u sarajevu rekao bih da su vjerojatno među najjačim institucijama po pitanju tog državnog obrazovanja u, u našoj zemlji neka tako i ostane ovo je bila moja lična observacija iz nekog drugog ambijenta iz kojeg ja dolazim drago mi je da čujem da je kod tebe malo, malo drugačija situacija pa zaista jeste zaista jeste i jedna od mojih dilema pri upisu fakulteta zaista je bila bilo je tu nekih i opcija i za određene i, i zašto ne reći prilike... vi u sarajevu imate internacionalne škole Misliš, misliš, da, da, postoji postoji nekoliko univerziteta internacionalnih i vagao sam se ja između toga, ali na kraju sam se odlučio na drž za državni i nisam se zaista malo pokajao. E, Ekonomski fakultet, to nije slučaj sa svim fakultetima. Naravno. I zaista i po prijateljima, jel znam kakva je situacija bila na nekim drugim ustanovama i s kakvim se problemima suočavali, ali rekao bih da da sam zaista imao sreću da Eko, ekonomski fakultet je vrlo vrlo onako, onako dobro i postavljen i rekao mi da je dosta moderniji možda u odnosu na neke druge e, institucije na, na os, u osnovu na neke druge fakultete iz našeg okruženja i evo ono što razmišljam zapravo mislim da je i do same osobe i vrlo je bitno koliko pojedinac želi da i usvoji mislim evo danas ako ćemo gledati realno Čovjek putem interneta, putem toliko online kurseva i svega može nevjerojatno znanje da upije bez, danja, bez dana, nazovimo to formalnog obrazovanja. E, s druge strane, opet institucija koja je dobro posložena, koja onako dobro i može da usmjerava i sa kvalitetnim kadrom i da, i da prati studente, znači mnogo. E, u mom slučaju to je zaista bilo tako, imali smo vrlo. Imali smo dosta dobrih i profesora i mentora. Evo, recimo, ja sam imao tu sreću da, da imam takvog mentora i na prvom i na drugom ciklusu studija jeli u oblasti marketinga. To je bio profesor, dr. Nenad, Nenad Brkić. I to je jednostavno čovjek koji voli svoj posao. I to se moglo vidjeti u njegovom pristupu i u odnosu prema studentima. I neko, takva osoba u svojoj prefo, profesiji, prenosi i to jeli, jeli na svoje studente ako su imalo zainteresovani jeli, za to zbog čega su tu. Koliko su ta predavanja, znaš šta je u regionu, znaš šta je i u inostranstvu, imao si prilike, pričaš sa, sa, kolegama na svim tim inicijativama i konferencijama na kojima si učestvovao, koliko su generalno predavanja na Sarajevskom državnom ekonomskom fakultetu aktuelna, koliko se bavite onim što se trenutno dešava na tržištu, Evo pomenuli smo marketing, koliko su aktuelni kanali distribucije, koliko je aktuelno sve ono o čemu pričamo danas u dijelu digitalnog marketinga, da li se pominje aktuelna dešavanja vezano za bred identitete i sve ono što, što, što o čemu danas pričaju veliki marketing guruji. Pa rekao bih da tu sigurno uvijek ima prostora za poboljšanja. Mm -hmm ali ipak imali smo priliku i slušati dosta ljude iz prakse i dolazili su nam kao gostujući predavači, između ostalog evo je upravo i kod mog mentora kojeg sam spominjao, on je zaista nastojao da održava tu poveznicu između obrazovnog i realnog sektora i da se ne svodi sve samo na, kako se to kaže, suhu teoriju, već da zaista čujemo šta se to dešava vani i kakvo je stanje i na terenu. I nekako gledajući, ja sam, mislim, na trećoj godini studija počeo honorarno i raditi na fakultetu pri jednom centru. Uh -huh. e, to je centar za management informacijne tehnologije, a radio sam u jednom DL timu, ekonomski fakultet u Saravim. Mislim da je prvi, prvi fakultet koji je uveo distance learning, studij učenja na daljinu. I mi smo tu bili ekipa tokom par godina u studiji Eki, određena ekipa ljudi koja je uz, um, uz studij bila kao podrška realizaciji tog nastavnog procesa i nekako sam i kroz to i predmete koje nisam recimo i lično imao nekada recimo izborni predmet pa uvijek meni je bar bilo teško odlučiti se samo za taj jedan jer me uvijek interesovalo nekako više tih tema ali prati se taj korak recimo predmet e-marketing je bio o, već tada, evo kad sam ja sam završio 2012, 2014 ili 16. godine, ne mogu sad malo da se poslužim. Nije toliko ni važno. Va, već je tada bio predmet koji se bavio digitalnim marketingom i, i slično. I recimo to je nešto što je vrlo primjenjivo i, i zastupljeno u praksi. Jel? Tako da prati, prati, prati se taj trend. Sad ne mogu, teško je reći jel koliko, nisam već ni ja već neko vrijeme dio dio te priče, prošlo je već malo kako sam završio školovanje, ali barem u odnosu na ostale fakultete, mogu reći da je ekonomija nastojala da bude onako korak ispren. Naravno, Danispane, da ispane da nas neko pogrešno ne protumači, mi vrlo često iz ovog podcasta vrlo afirmativno pričamo o svim državnim institucijama u regionu, ja imam dosta prijatelja na ekonomskom fakultetu u Podgorici koji su krenuli kao saradnici kada sam ja krenuo tamo 2003. godine, davne, o skoro 20 godina, oni su sada, većina njih su, su varedni profesori, docenti, znam za inicijativu pokretanja možda i prvog semestra ili dijela programa na engleskom jeziku i znam da smo to i ti i ja pominjali čak i u pripremi za ovu emisiju, mogu da posvjedučim da aktualni dekan ekonomskog fakulteta u Podgorici želi da pokrene takav program, da ne pričamo o univerzitetu u Beogradu koji sarađuje sa London School of Economics već unazad par godina i dobijaju eh, ti studenti mogućnost da se školuju na engleskom jeziku i je jeziku instrukcije. Možeš mi reći šta je aktuelno u Sarajevu? Pa evo, dobro si me podsjetio, zapravo od prve godine mog studija mi smo imali priliku dva predmeta po semestru slušati i jeli, polagati na engleskom jeziku. To je bio slučaj na prvoj i drugoj godini studija, a na trećoj godini studija, recimo marketing koji je upravo mene zanimao, bio je jedan od, od smjerova na kojem se nastava izvodila potpuno na engleskom jeziku. To je nešto što je meni odgovaralo, jer sam i želio nekako da nastavim i usavršavati jeli, svoj, svoj jezik. Tako da to je, to je recimo, evo, to je, to je, već 2009. godina kada sam ja upisao. Dakle, to je već tada bilo aktuelno. I master program, recimo, nisam imao priliku pohađati na engleskom jeziku, ali već mislim da naredna generacija ili možda nakon dvije godine da su uveli tu opciju da kompletan ovaj drugi ciklus prate i polažu na engleskom jeziku. Dobro, sad ću te malo vratiti na ono što sam pomenuo ranije. Nećemo o konkretno kojoj međunarodnoj organizaciji u Sarajevoj riječ, ali ti imaš već pozamašno iskustvo na nekoj poziciji tu. Možeš mi reći, vezano za sva iskustva, kroz inicijativu koju sam im pomenuo, kroz volonterizam, kako si došao u tu priliku tu je bio jedan poseban intervju i šta je bilo ključno da se ipak među zaista dosta kandidata koji su ušli u taj uži izbor oni se ipak opredijele za tebu um, Ovako, dakle evo dobro je nekako što smo se vratili na tu temu jer mislim da nisam poentirao možda dovoljno na, na evo koliko volontiranje zaista može iznačiti i i otvoriti vrata nekome e, u mom slučaju i organizacija gdje sada radim a i organizacija gdje sam prethodno radio e, u pitanju su međunarodne organizacije u oba slučaja i recimo stvari ne recimo dakle smatram da je definitivno moje volontersko iskustvo i, i nekako prilika da budem izložen jedno u takvoj sredini kao što je recimo i kroz e, djelovanje i kroz učešće na Evropskom forumu ALBAH, a s druge strane jeli i kroz Ruku na srce otvorile su mi vrata i priliku da, da dobijem te poslovne prilike. E, konkretno posao koji sada obavljam u pitanju je jedna međunarodna organizacija koja radi na implementaciji projekata i ja kroz poslovno prethodno iskustvo nisam imao toliko doticaja sa pozicijom koja je tada bila otvorena mm. odnosno jeli, sa opisom aktivnosti djelovanja međutim upravo kroz moj volonterski angažman i to primarno u udruženju ruku na srce gdje sam to je još jed, jed, jedan benefit je šta volontiranje pruža čovjek se može iskušati u različitim ulogama Dakle, mislim da nema skoro pozicije koju nisam obavljao u udruženju od nekih najjednostavnijih, najbanalnijih zadataka do nekih vrlo ozbiljnih stvari. Tako da je recimo upravo i taj projektni menadžment i veliko mogu reći jel, dugogodišnje iskustvo na osmišljavanju, implementaciji, realizaciji različitih projekata pa i njihovom evaluiranju. Kasnije, to je nešto što mi je otvorilo priliku jel, za posao na kojem danas radim i to je definitivno bil, bio moj glavni adut dakle radilo se mo, možemo reći o poprilično istom ist, poprilično istom opisu aktivnosti s tim jel što je u udruženju to bilo na jednom mnogo onako jednostavnije manjem nivou manjem obimu dok se ovdje radi o dosta ozbiljnim nekim i, i, i stvarima i financijama i, pri, i priči za toga ali definitivno na kraju krajeva i sama E, sam kontakt za taj posao i, i, i preporuka koju sam dobio opet je išla preko jedne od volonterki našeg udruženja koja, s kojom sam bio u kontaktu i tako sam i saznao i za poziciju. I na kraju krajeva nisam bio jedini, ali sam bio jedna od osoba koja je, koja je dobila jeli i preporuku da se, da se zapravo prijavi na taj na taj tu Ako sam ja dobro razumio, ti si u okviru volonterskog posla upoznao djevojku koja ti je dala informaciju da je upražnjeno mjesto u međunarodnoj organizaciji a onda je ključna osoba uh, u tom ajde da kažem uh, komitetu koji je odlučivao u okviru intervjua ti posle toga rekla da je upravo taj tvoj volonterski angažman i je li, jedna pasija koju si tu donosio, bila presudna u odnosu na ostale dobre kandidate sam i ja to dobro razumio pa to je, to je ono što sam i ja indirektno možemo tako reći jel, jel shvatio i, i s jedne strane taj angažman a i s druge strane što je konkretno mislim opet se radi jel, o, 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 o poslu direktna poveznica i iskustvo koje sam imao kroz volontiranje bilo je upravo ono što se i tražilo za tu poziciju Vrijeme jako brzo teče, to ne treba ni da ti kažem, već smo negdje na 25. minutu ovog drugog dijela. Ti znaš da, pratio si Spotlight podcast, mi ne odustajemo dva tip, tipa pitanja za sami kraj, za naše goste. Prvo bi bilo, možeš i da mi daš neke tvoje planove za budućnost, onoliko koliko ti osjećaš da je dovoljno da podijeliš sa, sa, sa našom publikom, i u dijelu toga pod pitanje da mi malo izanaliziraš iz svog dosadašnjeg nemalog iskustva bio si vani, ovdje si više se ostvario kako je danas živjeti u Sarajevu, ovo nešto što nismo pripremali, kako je ovaj, prisjeti se kad se vratiš sa svih tih konferencija, i, i, i uđeš u taj ritam Sarajeva da li misliš da, da, da ovdje mladi ljudi mogu da dobiju konkretnu priliku da se razvijaju u svim njihovim poljima, interesovanjima i shodno tome mi se nadoveži na tvoje planove za budućnost a nakon toga ide poruka za mlade ljude danas. Opasno pitanje za kraj. Ja bih, ja bih se radio odmah na, na ovo drugo pitanje, fokusirao. Idemo polako ponovo. Ovaj, ali evo, po pitanju planova nekih iskreno ne, ne, ne planiram toliko daleko u budućnost. Dobro, to je okay. I nekako stvari su se bar u mom slučaju jedna stvar je vodila drugoj. I nisam nikada se nekako mislim bitno je naravno da čovjek i planira i da onako ima jeli neku sliku i da zna i šta želi i čemu teži ali ja sam nastojao da to ne bude neko opterećenje koje visi iznad mene i koje mi stvara pritisak već jednostavno smatram da se stvari odvijaju svojim tokom na čovjeku je da se trudi da ulaže neke, neke svoje napore da iskreno pristupa jel sa jednom onako željom u svemu i posvećenošću u svemu što radi a onda će se jel nekako već sve posložiti. Rekao si mi da dolaziš iz akademske porodice, da li kod tebe postoji jedna, jedna misa da nastaviš koracima tvoga oca i da možda nastaviš da se baviš profesorskim pozivom u nekom dijelu svoje karijere, što bi prirodno značilo da sa ovog magistarskog idemo na neki PhD? Pa to je definitivno nešto o čemu sam razmišljao, i nešto što mi je i on sugerisao, ali nekako što su i moji vrlo bliski prijatelji posmatrajući moj pristup svemu primječivali primjećivali i smatrali da ću upravo i nastaviti jel već možda do sada. S druge strane, recimo, i ako, ako mog oca pitam, on će reći da ne idem u tom pravcu. Dobro. <laughs> ovaj, Ima svojih prednosti i nedostataka. Sigurno, mislim kao i sve u životu. Dobro, ajde daj mi još kratko poruku za naše mlade gledaoce i slušaoce i da polako zaključujemo ovo sjajno druženje pa evo mislim da onako možda će to biti sad u ovakvim okolnostima i okruženju nepopularno mišljenje ali ako čovjek uspije da se isključi od, od svih vijesti koje nas svakodnevno guše onako i zatrpavaju i kroz medije i, i kroz mislim ako čovjek isključi crnu hroniku i politička dešavanja. Mislim da život u Sarajevu može biti zaista vrlo lijep. Jedan je li od ključnih faktora zbog čega sam ja danas primarno tu, a nije da nisam razmišljao i o nekim drugim opcijama, to su mislim i porodice i prijatelji i to je nekako vjerujem ono što svakome i ko se i odluči za taj neki korak, ono što mu najteže pada i što ga najviše pogađa. Um, ako se čovjek jednostavno onako dobro organizuje ako nauči da ne razmišlja konstantno o ovim nekim tamnim temama. Mislim da život može biti onako. Život u Saraju može biti prelijep. Ma može sigurno. Mislim, bez crne hronike, bez toga i bez, bez političkih tema. Fari se. Puno ti hvala na ovom jednom nevjerojatnom gostovanju. Puno ti hvala na tvojim preporukama za buduće goste i nadam se da je ovo samo početak jednog finog druženja sa tobom i mene kao ispred Spotlight Podcast. Hvala tebi, Janko, još jednom i na pozivu i hvala Ivani ovom putem. Pozdrav za te, našu drugaricu. Pozdrav rica. za Ivanu koja te uputila jeli, jeli, i evo koja nas je povezala da i snimimo sada ovu epizodu, emisiju, a ide i vjerujem i da se družimo i u buduće. Puno bilo, ti hvala još jednom. Bio je ugodan razgovor i hvala tebi i pozdrav svima.